sportske ključne objekte oštećene u potresu, mi ne možemo povući novac iz fondova Europske unije jer oni nisu to predviđeni. Znači, Fond solidarnosti financira i obnovu škola, i vrtića, i vodne infrastrukture, i cesta, ali ne sportskih objekata. Nama samo za dom sportova, za obnovu doma sportova koji je zatvoren od potresa, treba 180 milijuna kuna. I morat ćemo ga vjerojatno platiti proračun. S druge strane, tako da od početka sam govorio da za izgradnju, za rušenje starog i izgradnju novog stadiona na Maksimiru, na istom zemljištu, koje je u vlasništvu Grada, je potrebno raspisati model koji će uključiti financiranje gdje Grad neće participirati iz proračuna. To je moguće jer se radi o vrlo atraktivnom zemljištu. Tu se traži model prava građenja o kojem odlučuje Gradska skupština. Na temelju modela prava građenja ostaje zemljište i dalje u vlasništvu Grada Zagreba, međutim na određeni broj godina, više desetaka godina, se daje investitoru, kogod on bio, jer se bilo tko može javiti na natječaj za pravo građenja, i Dinamo i neki drugi teoretski investitor, da bi i mora točno izgraditi određenu građevinu i njome upravljati, i nakon toga se zemljište i posjed vraća u, zapravo posjed vraća Gradu Zagrebu. Znači, to je model. I nogometni savez isto. Za sada nogometni savez nije bio u tim razgovorima, bili su razgovori samo sa Dinamom, kažem, oni su jednom mjesečno. Razgovaralo se s nogometnim savezom o kampu nogometne reprezentacije, to znate da je tema isto tako već jako dugo neriješena, znate da je trebalo biti na Sveticama, da se ništa od toga nije dogodilo. Ono što mene smeta, evo tu iza vas, je Veslačka, Zagrebelo, koji je vlasništvo Grada Zagreba i koji je zaposjednut od jednog nogometnog tajkuna, i tu sad na sudu to čistimo da bi vratili to poslije Grada Zagreba. I mislim da je to dobro rješenje, o čemu će odlučiti naravno skupština, opet kroz model vjerojatno prava građenja, za kamp hrvatske nogometne reprezentacije, ali i škole Dinama, u suradnji HNS-a Dinama. A s druge strane, ono o čemu isto tako razgovaramo sa Dinamom je i pitanje zamjenskog stadiona. Dok traje rušenje i dok traje gradnja, to će proći naravno neko vrijeme, je onda pitanje zamjenskog stadiona. Tu se vraćamo na temu Krančevićeve, koja ne može trenutno zadovoljiti uvjete za ovakve europske što se tiče licence bez nekih dodatnih znatnih ulaganja. Tako da je jako puno tema o kojima razgovaramo, međutim ono što je još jedno ključno da se zna, nažalost ništa ne možemo riješiti dok ne riješimo ono što se 30 godina nije riješilo, a to su imovinsko-pravni odnosi na zemljištu Maksimiru. I dalje su u povratu u crkvi parcele koje se nalaze na zemljištu gdje bi trebao biti niknuti zapravo novi stadion sa popratnom infrastrukturom. I to je nešto što nažalost smo naslijedili. Ja ne mogu vjerovati da se to 30 godina nije uspjelo, nije rješavalo, niti riješilo. I optimizam oko toga, i nadam se da ćemo to već ovaj mjesec. Hvala.